Koliko je Pajo Kolarić bitan za očuvanje i sustavni razvoj slavonske tradicije kroz pjesmu, toliko je za ukrajinsku književnu svijest, ali očuvanje tradicijske glazbe kroz financiranje jednog od prvih zvučnih zapisa zaslužna Lesja Ukrajinka. Njoj u čast posvećena je bila tradicionalna manifestacija na krilima pjesme u Osijeku. Osim kulturno-umjetničkih ukrajinskih društava iz Slavonije i Ukrajinske zajednice grada Zagreba, u programu je nastupio ansambl iz Ukrajine. Događaje su organizirali Ukrajinska zajednica Republike Hrvatske i Ukrajinsko prosvjetno društvo iz Osijeka, koje nosi ime upravo po jednoj od najznačajnijih spisateljica ukrajinskog naroda.